Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. U ono vrijeme dođe Isus u kuću, opet se skupi toliko mnoštvo da nisu mogli ni jesti. Čuši to, dođoše njegovi da ga obuzdaju, jer se govorilo izvan sebe je. I poznanci što siđoše iz Jeruzalema govoraku, Belzebula ima. Po poglavici đavolskom izgoni đavle. A on je dozva pa im u prispodobama govoraše, kako može Sotona Sotonu izgoniti? Ako se kraljestvo u sebi razdijeli, ono ne može opstati. Ili ako se kuća u sebi razdijeli, ona ne može opstati. Ako je dakle Sotona sam na sebe ustao i razdijelio se, ne može opstati, nego mu je kraj. Nitko dakako ne može u kuću jakoga ući i oplijeniti mu pokujstvo, ako prije jakoga ne sveže. Riječ je Gospodnja. Neka riječi Svetog pisma oslobode nas grijeha naših. Braćo i sestre, nije tajna da mi u svom životu imamo teškoća, križeva, razne razdoblja kroz koja prolazimo i di nam nije baš lagodno. I u tim trenucima mi se obraćamo malo žarče u molitvi prema Bogu da nam pomogne, jel de? I zaboravljamo upravo ovo što smo u Evanđelju čuli, da je i Isus imao takva razdoblja. Evo ovdje vidimo jedno strašno razdoblje za njega, gdje ga nazivaju opsjednutim, da po đavlu radi ono što radi. Čak i majka njegova dolazi da ga kući odvede, kako stoji dalje zapisano, jer, eto, priča o njemu takva postoji. Zato, kad nama dođe teško, ne smijemo samo razmišljati kako je Isus Bog koji može nam pomoći ako nam zatreba pomoć i tražiti uvijek pomozi Isuse. Nego moramo se sjetiti i ovih zgoda, kroz što je On prolazio, da i mi trebamo proći. Kad i nama bude teško, da se sjetimo, nije to ništa kako je Isusu bilo teško, pa je On strpljivo u ljubavi prema Otcu to podnosio. Ja sam čuo toliko puta, većinom žene, to muški, jel da, i dođu i ne dođu na misu, ne mereš od nje niču sve da hoćeš. Vi dođu i kažu ovako, kad se jadaju o težini svog života, neko nosi samo križ, a ja nosim ne samo križ, nego i kapelicu s križem. Hoće da naglasi koliko joj je teško. Ali, i tu moramo biti oprezni. Kao da hoćemo reći da je nama teže nego Isusu koji je nosio križ. Ma naše patnje nisu ništa prema patnji kroz koju je prošao naš spasitelj Isus. I zato kad nam je teško, uvijek trebamo misliti na to. I On je prolazio kroz sve to. I kroz gore. I ako je On mogao taj svoj križ nositi, proživi taj život, vapio je, kakve muke zame, dok se sve to ne završi, dok ne bude raspet. Dakle, toliko mu je teško bilo, ali ko je mogao ući u njegovu nutrinu i vidi taj križ kojega je On u svom životu nosio. Tako i mi mislimo, nikome nije teže nego nama. Ja sam vam pričao jednu zgodicu istinitu i ponovit ću je. Čovjek, dakle, u kući sidi u nevolji, ali ima potrebu samo da neko dođe da se izjada i odmah će mu biti lakše. I vidi, dolazi njegova prija. Veli, ofala ti Bože, baš ću sasa ispričat. Ali kako je ona došla, nije rekla ni fale, nisu si Marija, nego odmah počela svoju nevolju pričat. I čovjek zaključi, kad sam ja počeo nju slušat, zaboravio ja na svoje nevolje, moje ništa prema njezinim. Eto tako nekako u životu nam izgleda. Ali kako rekoh, kad ti je najteže, sjeti se, imao je Isus nešto slično i teže od moga proživio. Pa uz pomoć njegovu proživit ću i ja.
na Božju slavu. Držite te mustre toga primjera i onda sa svojim gospodinom lakše ćeš prolaziti kroz životne tegobe, nevolje, patnje, a on će se kroz sve to potrebi proslaviti i što Isus veli, ako su s njime u muci isti, da budemo i u slavi s njime proslavljeni. Bog dao, bilo tako, amen.